puno godina, ha? Pa će, dramatično mnogo godina. I Zambije je rekao ali da. Ali dramatično mnogo godina je zbog toga što prve dvije te kutije, kad utemeljitelji toga turnira, profesor Horvat i Mladen Vušak, koji su organizirali pozivni turnir osam momčadi u zimskom razdoblju 1971. pa 72. godine, oni nisu vjerojatno ni slutili u što će to prerasti. Ne? A to je preraslo jedan od najspektakularnijih nogometnih događaja u ovome gradu. Ja znam, u 80. godinama, kada je taj turnir bio ono stvarno na vrhuncu svih vrhunaca, kad je imao rekordnu brojku, nezamislivu, momčadi na turniru 1985. godine 648 momčadi igralo. Iz cijele nekadašnje države. Jugoslavije. Nije bilo viđenijega nogometaša iz nekadašnje države koji tu nije igrao. Stvar prestiža. Naravno, i za veliko nogometaše, ne samo za malo nogometaše, nego i za veliko nogometaše. Igrače velikoga nogometa. Velim, ono što je dramatično kad se sjetim te brojke, što sam onu prvu otvorenu igrao 73. godine, a to je bilo prije 43. Onda možete misliti koliko imam. Vojska, jedan period dok vidjet ćemo malo kadrove, prisjetit ćemo se kako je to bilo proteklih sezona, odnosno proteklu sezonu. Jedna karakteristika, iako je i kutija tražila neke modalitete mijenjanja, pritisak od fucala i tako dalje, sad ne ulazimo u to, ostala je vjerna svom identitetu. A ostala je vjerna shemi 5+1, dakle, petorica igrača u polju i vratar, koja je bila apsolutno, ba to je zapravo bila jedini mali nogomet koji se tu igrao u 60-im, 70-im, 80-im godinama za koje ja znam. Tad se je pojavio, potkraj 80-ih godina se pojavio fucal za 4+1 i tu su sad se javile nekakve dileme kako igrati kutiju šibica. Da li igrati 4+1, da li igrati 5+1. Jedno vrijeme se igrala 4+1 kutija šibica, ali se to brzo ugasilo, zato je se dramatično smanjio broj momčadi, zato jer 4+1 povećava izglede profesionalaca, smanjuje ime rekreativaca, a to je uvijek bio poglavito baš turnir namijenjen rekreativcima. Je li kutija šibica, evo dok malo gledamo kadrove, kad gledamo sad, evo, 43 godine vinovnik cijelih tih događanja, a koga bi zvojio kao neko ime koje ti je posebno zvolilo? Od momčadi ili od igrača? Pa ajmo onda prvo od momčadi. Od momčadi? Pa bilo je stvarno briljantnih momčadi. A dobro, sad mi je lagano jer sam pisao u subotu jedan veliki tekst o tim momčadima. Pa sam se malo podsjetio uopće na to. Bilo je tu Sisački borac koji je osvojio 3 kutije šibica. To je inače najveća brojka, još nekoliko momčadi uspjelo osvojiti 3 kutije šibica. Oni su došli su iz Siska i donijeli su revoluciju u mali nogomet ovdje u Zagrebu. Onda bi bil Kera Komerc sa Mićom Vujanićem, najboljim strelcem kutije šibica svih vremena, koji su igrali nevjerojatan nogomet. To je bilo, staneš pa gledaš, to je bila takva geometrija, trokut do trokuta se samo slagao i igra na drugu stativu gdje se to zabijalo i zabijalo. Pa onda mi je bila briljantna momčad Mostarske kiše koje su došli isto, donijeli taj nekakav specijalni mostarski štih, malo nogometni u kutiju šibica, oni su osvojili 1979. Pa Uspinjača koja je možda bila i najbolja malo nogometna momčad koja se ikad pojavila u kutiji šibica, koja je osvojila 3 kutije šibica, koja je igrala atomski nogomet, fenomenalno poslagana. Uvijek sam mislio da baš veliko nogometaši ne mogu imati nekakav rezultat u kutiji šibica, međutim bio sam jako brzo demantiran jer je došla u kutiju šibica kontra sa Markom Linarićem, Cicom Krančarom, Deverićem, sudijem, jakim igračima i oni su osvojili tu kutiju šibica 81. godine, onih najljepših godina nogometnih u Zagrebu. 81. su osvojili kutiju, a 82. su osvojili prvenstvo Jugoslavije nakon 24 godine čekanja. Bila je izvanredno jaka Riva grupa iz Sesveta, fenomenalna momča sa Robijem Prosinečkim, Pavlic, Kenfelja, Dervišća Ušević. Pa igrač bilo ih je, vidim sad vezmo. Da, igrač je bilo fantastičnih. Veliko nogometaše neću tu spominjati, jer su oni već svoju slavu zaslužili na velikom igralištu. Pa bih spomenuo sa ove na malome. Igrač koji je mene u mojem dobu je bio Jelić koji je igrao za Bora Sisak. Pa je bio Lola Grgić koji je došao iz Mostara, pa je bio Damir Narsete u Kera Komercu, Mićo Vujanić, nevjerojatan strijelac, pa mi je bilo iz Uspinjače. Vrlo teško izdvojiti jednoga posebno,
jer su funkcionirali savršeno kao momčad, ali mi se sviđao Sudi, Malešni, ali koji je mogao sve i sva. I moj ljubimac za vijeke vjekova, Pavlic, koji je vjerojatno... Pardon, Josip Palić, Josip Joža Palić, koji je najbolji roler kojeg sam ja možda ikad gledal u Kutiji Šibica, koji je tak tu loptu mazio da... Sve je širova da je to moguće. Kako idemo prema kraju razgovora, Vojska, po čemu bi trebala ova kutija? Prijave su već negdje i krenule, je li tako? Ide, može biti i putem ovoga online-a, dakle preko web stranice Kutije Šibica. Osobno možete doći u Dom sportova. Kotizacija čini mi se 1000 kuna. Ovo velika je stvar, dakle odvaja se i Kutija Šibica, odnosno onaj veteranski i seniorski. Veterani od 77. godišta, sve sam popamtio, pa stariji. I turnir mladeži, što je posebno važno. Slijed događaja je ovakav. Službeno počinju prijave sutra, traju do 16. Međutim, tko je to htio, mogo je online posljed stranica www.kutija-sibica.hr i može se prijaviti dakle na taj lijepi, vrlo komforni način i se može doći u Dom sportova gdje se primaju prijave i donijeti ovaj prijavu i dati popis tih igrača koji će igrati za momčad, nekakav samo ovakav okvirni. Poslije toga je ždrijeb, 28. studenoga prvo kolo, 29. prosinca je veliki finale, kad ćemo to saznati. I mimo 45. se igra 9. veteranska kutija na kojoj imaju pravo nastupa 38 godina i stariji. Možda je bolje reći 38 godina i stariji. I postoji turnir mladeži koji je ove godine prvi puta otvoren. To je za djecu 2002. godište i mlađi. S tim da igrali, taj se turnir već igrao do sada, bio je poznat pod nazivom svojedobno Vočko. I ima tradiciju već stvarno vrlo dugu. Međutim, ove godine se on prvi puta otvara. I dakle, to sad više to se ne moraju prijavljivati samo klubovi, nego mogu neki dečki koji su 2002. godine i mlađi, pa igraju negdje na svojem školskom igralištu ili prijaviti se u Kutiju Šibica i igrati. 300 kuna je za njih, 1000 kuna je za veterane i za seniore. To doista nije nekakav abnormalan novac. Ali za užitak Kutije Šibica ništa nije skupo. Antun samo Vojska bio je s nama, vratio nas je malo. Reminiscencija prisjećanja našeg najboljeg malo nogometnog turnira Kutije Šibica. Antune, hvala lijepa i još jednu naznaku. Ne igra se samo u Domu sportova, nego na nekoliko lokacija u gradu Zagrebu, u vašim kvartovima, naravno ako govorimo o gradu Zagrebu. Hvala lijepa na dolasku u emisiju. Pratit ćemo mi Kutiju Šibica i družit ćemo se mi još, a vidim da imamo tema oko nogometa jako puno.